Vrijednost vrednovanja. Vrednovanje je važna sastavnica kurikulumskog planiranja i programiranja. Ima satova koje pamtimo kao zanimljive, dinamične i različite, tijekom kojih su učenici bili aktivni. Lijepo su surađivali i radili na skupnim ili pojedinačnim zadacima, a opet, na zaključnoj provjeri znanja i vještina, rezultati nisu ni približno usklađeni s tada opažanim. Zašto? I najzanimljivije aktivnosti i oblici rada neće unaprijediti učenička postignuća ako unaprijed nismo utvrdili koje će znanja, vještine ili stavove tijekom tih aktivnosti učenici steći ili unaprijediti, te kako će učitelj i nastavnik, njihovi vršnjaci ili oni sami moći provjeriti jesu li to doista postigli tijekom učenja i poučavanja. Vrednovanje će učeniku postati vrijedno ako u njemu prepozna priliku za rad na sebi. 3 su preduvjeta za rad na sebi. Prepoznati kakvi smo u stvarnosti. Doznati kakvi bismo trebali biti. Htjeti to postati. Učenik će prihvatiti svoj neuspjeh ako dobije priliku za uspjeh. Stoga povratne informacije o napredovanju u učenju, česte i ciljane, povećavaju povjerenje u poučavanje i poučavatelja, razinu učenikova samopouzdanja i vjere u osobne potencijale te objektivnost konačne procjene. Vrednovanje u hrvatskom jeziku pažljivo se planira i provodi sustavnim prikupljanjem različitih povezanih informacija o ostvarivanju odgojno-obrazovnih ishoda. Pritom se poštuje jedinstvenost svakog učenika s obzirom na kognitivno, društveno-afektivno i psihomotoričko razvojno područje vrednovanja. S obzirom na svrhu, razlikuju se dijagnostičko, formativno i sumativno vrednovanje. Dijagnostičko vrednovanje provodi se prije samog poučavanja, na početku nastavne godine ili prije nove nastavne cjeline. Formativno se vrednovanje odvija za vrijeme učenja i poučavanja radi davanja informacija o učeničkom napredovanju i unapređivanju budućeg učenja i poučavanja, poticanje učeničkih refleksija o učenju, utvrđivanja manjkavosti u učenju i prepoznavanja snaga, te planiranja budućeg učenja i poučavanja. Stoga se po pristupu često poistovjećuje s vrednovanjem za učenje i vrednovanjem kao učenjem. Sumativno vrednovanje, kao što mu i sam naziv kaže, dolazi kao suma sumarum na kraju procesa učenja i poučavanja i vrednovanje naučenoga. Pod sumativnim vrednovanjem podrazumijevamo procjenu razine učenikova postignuća na kraju procesa učenja, nastavne cjeline, polugodišta i godine učenja i poučavanja. U pravilu rezultira ocjenom ili formalnim izvješćem, svjedodžbom. Sastavnice vrednovanja u predmetu proizlaze iz odgojno-obrazovnih ishoda organiziranih u 3 predmetnim područjima: hrvatski jezik i komunikacija, književnost i stvaralaštvo i kultura i mediji. Sastavnicama vrednovanja u svim se 3 nastavnim područjima opaža, prati i vrednuje dubina i širina usvojenosti odgojno-obrazovnih ishoda u kognitivnom i afektivnom području, znanja, vještine, stavovi i vrijednosti. U svaki odgojno-obrazovni ishod predlažu se 4 razine usvojenosti: zadovoljavajuća, dobra, vrlo dobra i iznimna. One su smjerokazi i pomoć učiteljima i nastavnicima pri njihovoj autonomnoj konačnoj procjeni. Tako sastavnice vrednovanja obuhvaćaju stečena znanja o jeziku, književnosti, medijskoj, kulturnoj i međukulturnoj pismenosti. Sposobnost razumijevanja jezičnih, književnih i kulturnih koncepata kojima se znanje usustavljuje, međusobno povezuje i isprepliču u predmetu hrvatski jezik, te povezuju s međupredmetnim temama i drugim predmetima po načelu međupredmetne povezanosti. Ujedno se vrednuje i prati primjena znanja i koncepata na razini analize i sinteze, te stvaranja novih znanja i koncepata. Oblike, metode i tehnike vrednovanja u predmetu hrvatski jezik prilagođujemo njihovoj svrsi i namjeni. Učenicima možemo postavljati ciljana pitanja radi provjere razumijevanja i napredovanja. S učenicima možemo voditi individualne, savjetodavne i refleksivne razgovore. I predstavljanje učeničkih radova jedan je oblik formativnog vrednovanja, kao i predstavljanje učeničkih projekata. Radno-dokumentarnim mapama učenik može samo nadgledati svoje učenje, a učitelj i nastavnik pratiti razvoj vještina, stavova i vrijednosti.
Anegdotskim bilješkama možemo popratiti opažanje učeničkih aktivnosti i ponašanja tijekom učenja i poučavanja. Pogodni za formativno vrednovanje različiti su popisi za samoprocjenu znanja, vještina i sposobnosti, popisi kompetencija, obrasci za samoprocjenu predstavljačkih uradaka, opisnici za procjenu suradničkog učenja, upitnici, tablice, ljestvice procjene, dnevnici učenja. Evo i nekoliko primjera iz osobne nastavničke prakse. Mjerila vrednovanja i opisnici za praćenje učenika u skupnom radu pogodni su za vršnjačko vrednovanje, vrednovanje za učenje i vrednovanje kao učenje. U timskom radu pravilna raspodjela zadataka i njihovo redovito izvršavanje bitni su za uspješan rad tima. Stoga je dobro učenicima ponuditi mjerila za samovrednovanje u skupnom radu. Premda se primjena komunikacijskih strategija u kurikulumu samo prati i nadgleda, učenicima je dobro ponuditi različite liste za samoprocjenu. Etički kodeks u vrednovanju propisan je i okvirom za vrednovanje procesa i ishoda učenja u osnovnoškolskom i srednjoškolskom odgoju i obrazovanju. Tamo se napominje da varanje, prepisivanje i plagiranje nisu dopustivi neovisno o dobi učenika. Učenici, učitelji i ostali sudionici odgojno-obrazovnog sustava trebaju zauzeti zajednički stav da se navedeni oblici ponašanja neprihvatljivi.